Na održavanju Grančarske ulice ovdje u Brezovici, ali isto tako i ulice Kraljevički Bregi. Naime, još kad su radili se radovi na kanalizaciji od 2017. do 2020. godine, bilo je potrebno izvršiti zamjenu cijele ove kolničke konstrukcije uz izradu cementne stabilizacije, međutim to se nije napravilo, pa je sada nešto prometnica još u lošem stanju nego što je bila i sada ćemo to napraviti. U isto vrijeme ćemo i napraviti jednostavnu biciklističku pješku stazu na sjevernom dijelu Gračanske ulice, znači iznad raskrižja sa Kraljevičkom cestom, ali isto tako i sanaciju cjelokupnog kolnika, izradu nove površinske odvodnje, sanaciju pješačkih površina na južnom dijelu Gračanske ceste, tako da ukupna duljina obuhvata svih ovih radova je 2,6 km. Podsjećam da smo imali isto tako nedavno završene radove na Gračanskoj isto tako ulici koje su uključivali asfaltiranje. I oni su isto tako završeni. Radovi ovdje, budući da se radi o 2,6 km, će trajati i ove, znači ne samo asfaltiranju, nego rekonstrukciji zapravo cijele ulice, će trajati oko 7 mjeseci, izvodit će se u tri faze. Prva faza, ova koja počinje danas, će trajati do 31. listopada, imat ćemo i privremenu regulaciju prometa, objavit ćemo i objavili smo već sve zaobilazne pravce i nakon toga imamo drugu fazu koja će trajati 30 dana do 30. studenog i treću fazu koja će trajati 110 dana. To je ova faza od raskrižja Grančarske ulice sa Paltičkom ulicom sve do 6. odveka. Evo, zahvaljujem svim izvođačima, zahvaljujem nadzoru, projektantu, svima i nadam se da će radovi biti gotovi u roku i da će onda građani Brezovice dobiti ovu žilu kucavicu u puno boljem profilu nego što je bilo sada, posebice kad govorimo o ovoj sanaciji za pješake i za bicikliste.